taj u svemu, sreća je da je stao vjetar, jer da nije stao vjetar, znači to bi se desila tragedija, a njihova priča, znači vatrogascima govorim, moja izjava od jučer, onako ljuti, bijesan, sad sam me diže već adrenalin, jednostavno možda su se neki vatrogasci tu nas prozvani, znači ni u kojem slučaju ti vatrogasci nisu prozvani, nego moje, sam onaj istup je bio zbog toga što oni pričaju da su oni omogućili tim vatrogascima sve. Ja sam na toj sjevernoj tribini već 25 godina. Znate, ne želimo mi više iz Torcine dizati za vatrogasce posvete koji su poginuli. Zato što su opljačkali cijelu zemlju da ne mogu kupiti tri vozila normalna vatrogascima i sutra i bilo kome ko radi u toj takvim službama. Kakva je to zaštita civilna i bilo što?